konstatiram da smo prihvatili. Dopustite nekoliko uvodnih napomena o aktualnim zbivanjima uoči samih točaka dnevnog reda. Najprije kratki osvrt na posjet Bosni i Hercegovini koji je prošao jako dobro. Sa mnom su bili i potpredsjednik Marić, ministri Ćorić i Butković. Pridružio nam se i ministar Beroš kasnije u Mostaru. Vrlo sadržajni posjeti, razgovori sa domaćinom, predsjedateljem Vijeća ministara, gospodinom Tegeltijom, ministrima u Vijeću ministara, potom sa kolegijem cijele parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, troje čelnika i Doma naroda i zastupničkog doma, razgovori o političkoj suradnji dviju zemalja kao prijateljskim zemljama, susjednim zemljama, zemljama koje imaju toliko poveznica da je na nama svima odgovornost da jačamo i napređujemo tu suradnju, da poštujemo i cjelovitost, teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, funkcionalnost zemlje i da se zalažemo naravno za ravnopravan položaj Hrvata kao jednog od tri konstitutivna naroda i da potaknemo sve političke aktere u Bosni i Hercegovini, osobito najodgovornije političke stranke, da postignu dogovor o pravičnim izmjenama izbornog zakona i na taj način omoguće i održavanje izbora koji su predviđeni naravno 2022. godine. Dogovorili smo da se tijekom proljeća održi zajednički sastanak vlade i vijeća ministara koji bi se održao u Hrvatskoj, tako da će svi resori sukladno svojim nadležnostima pripremiti elemente iz suradnje koja postoji, koja se odvija usporedno, da na zajedničkoj sjednici konstatiramo stanje odnosa i daljnje korake u unapređenju naših odnosa. Također, taj posjet važan je i u gospodarskom smislu. Bosna i Hercegovina je nama jedan od najvažnijih vanjsko-trgovinskih partnera, važan je u smislu prometne infrastrukture, energetske infrastrukture, mostovi, Svila je gotov, Gradiška će uskoro biti, spremni smo graditi i obnavljati most kod Brčkog, rješavati situacije na graničnim prijelazima, suzbijati nezakonite migracije, pomagati u borbi protiv COVID-a, unapređivati suradnju u turizmu i naravno činiti sve da Hrvatska i Bosna i Hercegovina imaju odlične odnose, a sastanci u Mostaru sa svim političkim strankama koje djeluju u okviru Hrvatskog narodnog sabora su svima nama bile vrlo važne jer smo na taj način i neposredno vidjeli jedinstvo političkih stranaka Hrvata u Bosni i Hercegovini i o tome koliko im je bitno da budu u cijelosti ravnopravni. Evo, zahvaljujem domaćinima i mislim da možemo ovaj posjet ocijeniti vrlo dobrim i da je u ovim okolnostima jedan doprinos vlade jačanju naših odnosa. Što se tiče epidemije korone, vidimo da se nastavlja pad novih potvrđenih slučajeva, međutim, brojevi su nam i dalje prilično visoki. Ja ponovno apeliram, evo već to govorimo mjesecima, da svi oni koji se nisu cijepili da se cijepe, pogotovo naše sugrađane starije dobi, da se cijepe sada u zimsko vrijeme, oni su najizloženiji, najrizičniji, najkrhkiji. Također, zbog pojave ovog novog soja, vidite informacije diljem Europe, dakle omikrona, sukladno najnovim preporukama Europske agencije za lijekove, sve cijepljenje drugom dozom pozivamo i na treću dozu cjepiva i to u razdoblju od 3 do 6 mjeseci nakon primitka druge doze. Dakle, poziv na booster dozu onima koji su se cijepili kako bi bili još zaštićeni. Ponavljam da smo mi imali kroz svo ovo vrijeme, a to je skoro 2 godine, mjere koje su bile među najblažima, balansirali smo i društveni život, i gospodarstvo, i posao, i obrazovanje, i promet, funkcioniranje ekonomskog, financijskog sustava, spriječili otkaze, spriječili, odnosno otpuštanja, stečajeve, nije došlo do ugroze egzistencije naših ljudi, za razliku od drugih nismo imali niti stroga zatvaranja, niti policijski sat. I s te strane, s obzirom na ove rasprave koje se sada svode ili na, ne znam, način odlučivanja u krizi, u krizama uvijek parlament daje vladi odgovornost da radi mikromanagement. Mi smo to također sukladno zakonu ovlastili, naravno u sve ovo što vlada nadzire, da to
obavlja i stožer i ta dnevna briga o vođenju bitke protiv epidemije se vodi onako kako smatramo da je primjereno i naravno da pritom želimo što manje zadirati u domenu ljudskih prava i bilo kakvih ograničenja. Naravno, preduvjet da bi se štitili ljudska prava, da naši građani budu živi i ako se može zdravi. Prema tome, to je zadaća vlade, dakle, poduzeti sve mjere kojima štitimo zdravlje naših građana i njihov život, a isto tako da vodimo računa i o njihovim pravima i upravo zbog toga su naše mjere ovako bile balansirane kao što jesu, tako da COVID potvrde nisu nikakva velika drama niti velika ograničenja, riječ je o instrumentu koji se koristi diljem Europe i ne vidim da bi trebao biti problematičan. U tom kontekstu želim još jednom snažno i nedvosmisleno ime cijele vlade osuditi ove napade i vrijeđanja zdravstvenih djelatnika koje su se dogodile u Bjelovaru. To je apsolutno neprimjereno, neprihvatljivo. Umjesto da se iskazuje velika zahvala svim zdravstvenim djelatnicima za sve što rade tijekom ove zadnje dvije godine u godini u gotovo 20 i koliko je to, 3 mjeseca epidemije, mi imamo na njih napade, vrijeđanja, to zaslužuje svaku osudu, trebamo ih zaštititi i ja vjerujem da će svi oni koji huškaju u javnom prostoru shvatiti kakve krive i neodgovorne poteze rade i da se to neće događati. Međutim, evo, kao i u svakoj krizi, sve se razotkriva, pa onda ljudi jasnije vide ko je ko, tko što zagovara, tko iza čega stoji i kakve su posljedice različitih političkih odabira i poteza pojedinih aktera na sceni. Tako da hrvatski ljudi to jako dobro vide. Htio bih zahvaliti i potpredsjedniku Medvedu na ovoj prezentaciji koja je bila prošlog tjedna o aktivnostima koje se odnose na obnovu, pogotovo na Banovini, gradnji zamjenskih kuća. I vjerujem da će i on i potpredsjednik Milošević i ministar Horvat, koji danas idu ponovno nakon vlade u Petrinju, pripremiti daljnje aktivnosti i da ćemo dinamizirati cijeli proces obnove i u Zagrebu i na Banovini i u drugim županijama koje su nastradale. Također mu zahvaljujem i na sudjelovanju gdje smo bili skupa u subotu u Trakošćanu na 20. obljetnici udruge 100%-nih hrvatskih ratnih vojnih invalida prve kategorije. Dakle, ljudi koji su sa najtežim oštećenjima, tjelesnim oštećenjima nakon Domovinskog rata i još jednom smo evocirali sve što smo učinili za hrvatske branitelje u našem mandatu, od jedinstvenog zakona, zakona o nestalima, zakona o civilnim žrtvama, zakona o Vukovaru, zakona o državnim blagdanima, izgradnji veteranskih centara, ispunjavanju onih praznina i popravljanju različitih drugih zakonskih rješenja koja nisu bila odgovarajuća. Također, jučer bilo nas je nekoliko na ovoj konferenciji ekonomista Svijetu 22. Važna konferencija koju smo kao vlada bili pokrovitelji, gdje imamo svi očekivanja i gospodarskog oporavka, dinamiziranja gospodarstva. Danas je i sastanak istočnog partnerstva u Briselu, sutra je Europsko vijeće, Eurosummit, ministar Marić je imao pripremu toga samita na razini ministara Ekofina, gdje ćemo izvijestiti o našim pripremama za uvođenje eura i mislim da su dobre te prognoze gospodarskog rasta, gdje i komisija za iduću godinu smatra da će Hrvatska imati veći gospodarski rast od prosjeka Europske unije, a ove godine bismo mi prema svim procjenama bili među 3 države članice Europske unije sa najvećim rastom BDP-a u 2021. godini. Evo, toliko za uvod. Ja bih sada zamolio potpredsjednika Medveda da nas izvijesti o situaciji vezanoj za oporavak od potresa. Izvolite. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Stožer pruža pomoć stradalom stanovništvu na pogođenom području te koordinira sve aktivnosti s ciljem što brže obnove. Izdvojit ću ključne aktivnosti u pogledu obnove. Naime, sa 42 izvođača radova sklopljeni su ugovori za obnovu 3630 obiteljskih kuća. Izvođači su do sad uvedeni u rad na 1710 obiteljskih kuća. Do sad smo obnovili 1003 obiteljske kuće,
a radovi su u tijeku na 707 obiteljskih kuća. Ono što je svakako važno naglasiti jest napor koji je učinjen u pogledu gradnje zamjenskih obiteljskih kuća i podsjetnik da smo 8. prosinca raspisali prvi javni poziv za izvođenje radova gradnje zamjenskih obiteljskih kuća i to za 30 obiteljskih kuća. Danas ide novi javni poziv za novih 30 obiteljskih kuća i u planu je do kraja ove godine raspisati javni poziv za izgradnju 165 obiteljskih kuća. Planirano trajanje postupka nabave u skladu sa Zakonom o obnovi, te početak radova je 5 tjedana od dana pokretanja nabave. U pripremi je i krajem mjeseca bit će pokrenut postupak javne nabave za izgradnju više stambenih zgrada, i to 4 zgrade u Petrinji, 3 zgrade u Glini i 2 zgrade u Topuskom. Koristim priliku naglasiti i važan detalj kako je jučer na plenarnoj sjednici Europskog parlamenta podržano izvješće o pružanju pomoći Hrvatskoj u sanaciji štete od posljedica potresa i svakako da će ova odobrena sredstva iz Fonda solidarnosti doprinijeti obnovi kao i cjelokupnoj revitalizaciji potresom pogođenog područja. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa. Primili smo na znanje ovu informaciju. Slijedi druga točka, naravno vezana za epidemiju koronavirusa. Najprije ministar Beroš, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče, uvažene kolegice i kolege. U svijetu je broj slučajeva zaraze virusom SARS-CoV-2 premašio 271 milijuna i 773 tisuće, a broj preminulih veći od 5 milijuna i 337 tisuća. Na 660. dan od pojave koronavirusa u Hrvatskoj zabilježeno je 4671 novih slučajeva zaraze. Napominjem da prije tjedan dana zabilježeno je 4751 slučaj zaraze, to je samo 80 više. Udio novozaraženih u broju testiranih u zadnje 24 sata je 35,86%. U odnosu na tjedan ranije, riječ je o padu broja novozaraženih za 1,7%, a u odnosu na 14 dana ranije taj pad je 18,2%, što znači da se u ovom trenutku pad novozaraženih usporava. Prema posljednjim službenim podacima, na bolničkom liječenju trenutno se nalazi 2253 osobe. U odnosu na tjedan ranije, ukupan broj hospitaliziranih pao je za 7,51%. Istovremeno, posljednjih tjedan dana bilježimo porast udjela pacijenata u jedinicama za intenzivno liječenje sa 16 na 17%, kao i osoba na respirator sa 13 na 14%. Trenutno uz pomoć mehaničke ventilacije diše 315 osoba. Neovisno o daljem padu broja novozaraženih, i dalje se bilježi velika popunjenost bolnica. Osim zagrebačkih bolnica, i nadalje najveći broj pacijenata imaju bolnice sjeverozapadne Hrvatske, Opća bolnica Pula, KBC Osijek i KBC Split. Uz pružanje skrbi za sve hitne i teške COVID kao i ne-COVID pacijente, istovremeno stvaramo pretpostavke za otvaranje što većeg broja termina za pregled izvan bolničkih pacijenata. Aktivnostima Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje i otvaranjem dodatnih termina za redovne preglede želimo ubrzati proces izvršavanja dosad nerealiziranih nehitnih pregleda, a i u okolnostima pandemije liste čekanja za pojedine preglede već su značajnije skraćene. Prema posljednjim službenim podacima u Hrvatskoj je utrošeno 4.406.837 doza cjepiva. Trenutni postotak cijepljenog odraslog stanovništva iznosi 65,51%. Sa dodatnom dozom, docjepnom i trećom dozom za imunokompromitirane osobe cijepljeno je 313.874 osoba. U ponedjeljak je u Hrvatsku stiglo 48.000 doza cijepiva za djecu u dobi od 5 do 11 godina. S tim u vezi HZZO izabranim pedijatrima i liječnicima obiteljske medicine uputio specifikacije predmetnog cjepiva. Osobito se preporuča cijepiti djecu sa kroničnim neurološkim bolestima, kroničnim bolestima srca, kroničnim plućnim bolestima, uključujući astmu, kao i djecu sa dijabetesom, malignim bolestima te imunodeficijencijom. Cijepljenje je stoga pomoć u zaštiti zdravlja djece, te dobrovoljno kao i za sve ostale dobne skupine.
a provodit će se u ambulantama obiteljske medicine i kod pedijatara. S obzirom na sve više dokaza o slabljenu zaštitu od infekcije nakon primitka primarne šeme cijepljenja, Hrvatski zavod za javno zdravstvo preporuča docijepljivanje svim punoljetnim osobama protiv bolesti COVID-19 protokom 3 i više mjeseci od završetka cijepljenja, kao što ste i sami napomenuli. U postupku je zajednička nabava Europske komisije za 2 antivirusna lijeka namijenjena liječenju oboljelih od COVID-19 infekcije. Riječ je o lijekovima molnupiraviru i inhibitoru proteaze. Navedeni lijekovi namijenjeni su liječenju pacijenata oboljelih od lakših oblika COVID-19 infekcija koji imaju veliki potencijal razvoja težeg oblika bolesti poput pacijenata sa dugotrajnim kroničnim bolestima i imunokompromitiranih osoba. Prednost tih lijekova u odnosu na do sada dostupnu terapiju i načinu primjene. Molnupiravir je namijenjen primjeni na razini primarne zdravstvene zaštite, dok se inhibitor proteaze razvija za primjenu i u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i u bolničkim uvjetima. Hrvatska je također sudjelovala u postupku zajedničke nabave Europske komisije monoklonalnih protutijela, kojima smo za potrebe naših pacijenata osigurali 1800 doza predmetnog lijeka. Potrebne količine lijekova za liječenje COVID-19 bolesnika u Hrvatskoj procjenjuje Nacionalno povjerenstvo za primjenu lijekova u liječenju i profilaksi COVID-19, uključujući antivirusne i imunomodulatorne lijekove koje je donijelo i smjernice za liječenje COVID-19. Ovaj lijek je namijenjen za primjenu u bolnicama, pacijentima koji imaju rizik razvoja težeg oblika bolesti. 13. prosinca smo zaprimili informacije od strane proizvođača da je dolazak lijeka u Zagreb planiran za 20. prosinca, te će nakon toga u roku od nekoliko dana biti dostupan za potrebe pacijenata u Republici Hrvatskoj. Nije na odmet ponoviti da je prevencija koju pruža cjepivo daleko kvalitetnija opcija od terapijskog medikamentoznog liječenja posljedica ove teške bolesti. Započeli smo istraživanje o rezultatima PCR testiranja cijepljenih i necijepljenih zdravstvenih djelatnika u 12 bolnica. Cilj istraživanja je utvrđivanje razlike u prevalenciji pozitiviteta PCR testa između potpuno cijepljenih radnika u zdravstvu u usporedbi sa necijepljenim radnicima. O rezultatima istraživanja očitovat ćemo se po završetku uzorkovanja te objedinjavanju rezultata analize, a u narednih 2 tjedna. Od uvođenja COVID potvrda do sad je pri brzom antigenskom testiranju detektirano 9555 pozitivnih osoba, čime je za tih 9555 otkrivenih određena izolacija i time potencijalno izbjegnuto daljnje širenje ove zaraze. I zaključno, pomno pratimo razvoj situacije sa novom Omikron varijantom. Sukladno zaključcima Svjetske zdravstvene organizacije, Omikron predstavlja veliki globalni rizik. Pojava spomenute varijante na sjevernoj hemisferi, osobito u Europi, izaziva zabrinutost znanstvene zajednice, jer zasad nije poznato kakve će epidemiološke karakteristike Omikron varijante biti u zimskim uvjetima. Dodatno, ne zna se u kojoj mjeri je Omikron varijanta sposobna izmjeći imunitet stečen cijepljenjem i preboljevanjem ranijih varijanti, a pritom nema dvojbe da je zaraznija od prethodnih varijanti, uključujući i deltu. Stoga, potrebno je vratiti se elementarnim epidemiološkim mjerama, kao i ubrzanom cijepljenju trećom dozom, kako bi se u najvećoj mogućoj mjeri održala temeljna razina imuniteta i usporilo potencijalno širenje Omikron varijante. Podsjećam, podaci pokazuju da su stope hospitalizacije i smrtnih ishoda i dalje najniže u državama članicama Europske unije sa najvišim stopama procijepljenosti. Izlasku iz epidemije možemo se nadati onda kada svi krenemo provoditi epidemiološke mjere kako to nalažu pravila struke, kao i kad daljnjim povećanjem obuhvata broja cijepljenih i docijepljenih postignemo veću zaštitu i od Omikrona. Koliko će vremena trebati da stignemo do toga, dobrim je dijelom u našim rukama. I na samom kraju, predsjedniče, dopustite mi da se pridružim vašoj osudi nedavnih incidenata i pokušaja zastrašivanja zdravstvenih radnika. Plakati sa prijetnjama liječnicima i medicinskim sestrama koji su se pojavili u blizini zdravstvenih ustanova apsolutno su neprihvatljivi, te znači poraz zdrave pameti bez premca. Zahvaljujem. Hvala lijepa ministru Berošu. Sad dajem riječ potpredsjedniku Božinoviću. Izvolite. Hvala lijepo. Dakle, unatoč više tjednom trendu smanjenja
broja novozaraženih, broj, naši brojevi zadnjih dana ipak, moramo reći, stagniraju, a nova varijanta Omikron se širi velikom brzinom u nizu europskih država. Iako još nema dovoljno podataka, ono što za sad možemo pouzdano reći je da je to širenje višestruko brže od delta varijante koja nas je snažno pogodila u četvrtom pandemijskom valu. To dovodi do pooštravanja protuepidemijskih mjera u nizu europskih zemalja, a iz iskustva znamo da bi Omikron, ukoliko se bude značajnije širio po Europi, mogao relativno brzo postati dominantna varijanta i obilježiti peti val pandemije. To nam, nažalost, ne otvara mogućnost da razmišljamo o popuštanjima nekih ograničenja i stoga danas Nacionalni stožer donosi 7 novih odluka na nacionalnoj razini. 5 se odnose na ograničavanje okupljanja, privremenu zabranu i ograničavanje prelaska preko graničnih prijelaza, korištenje zaštitnih maski za lice, rad, trgovina i javni prijevoz koje se produljuju do 31. prosinca 2021. s tim da u odluci o ograničavanju okupljanja imamo novinu koja se odnosi na održavanje javnih okupljanja i događanja na otvorenom prostoru s više od 100 osoba, a ista se mogu održati samo ako to odobri nadležni županijski zavod za javno zdravstvo, a ne kao do sada Hrvatski zavod za javno zdravstvo. 6. odluka odnosi se na izmjenu odluke kojom se privremeno zabranjuje ulazak u Republiku Hrvatsku osobama koje dolaze ili su boravile zadnjih 14 dana u područjima gdje je po prvi puta detektirana Omikron varijanta virusa. Novina je da se zabrana ulaska više ne odnosi na osobe koje dolaze s područja Hong Konga. I na kraju, na prijedlog Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, donosi se nova odluka o uvođenju posebne sigurnosne mjere u djelatnosti socijalne skrbi, kojom se uvodi obvezno testiranje na virus SARS-CoV-2 i za zaposlenike Centra za posebno skrbništvo. Odlukom se obveza predočenja EU digitalne COVID potvrde ili drugog dokaza o cijepljenju, preboljenju, odnosno testiranju, uvodi za korisnike centara za socijalnu skrb, njihovu pratnju i druge osobe koje u prostore centara dolaze na poziv ili u unaprijed dogovorenom terminu. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa. Primili smo na znanje i jednu i drugu informaciju i očekujemo ove odluke o kojima ste govorili da se donesu danas. Slijedi treća točka dnevnoga reda, riječ je o nacrtu prijedloga zakona o registru osoba s invaliditetom, a može u zajedno i sljedeća, a to je nacrt prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o predmetima opće uporabe. Ministre Beroš, objedinjene ove dvije točke, izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsjedniče. Zakon o Hrvatskom registru osobama sa invaliditetom donesen je prije 20 godina, a s obzirom da je u međuvremenu došlo do niza promjena u sustavima izvora podataka osobama sa invaliditetom i informatizaciji njihovih službenih evidencija, odnosno registara, potrebno je ovo područje urediti novim zakonom o registru osoba sa invaliditetom. Registar podataka o invaliditetu koji se vodi u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo preduvjet je za planiranje preventivnih mjera i donošenje programa za osobe sa invaliditetom i izvori epidemioloških podataka za nacionalne i međunarodne potrebe i temelje za provjeru statusa osobe sa invaliditetom. Predloženim zakonom osigurat će se bolji obuhvat podataka o osobama sa invaliditetom u bazi podataka registra i kontinuirano unapređenje kvalitete epidemioloških podataka, te će se ubrzati razmjena podataka o osobama sa invaliditetom putem automatske razmjene podataka iz službenih evidencija podataka. Sustavi koji skrbe za osobe sa invaliditetom moći će na jednostavniji način na temelju podataka iz registra donijeti politike i odluke o ovoj vulnerabilnoj populaciji, kao i ostvarivanju njihovih prava iz djelokruga
djelokruga njihove djelatnosti i nadležnosti, te će se unaprijediti i komunikacija između izvora podataka elektroničkim putem i ukloniti nepotrebne administrativne procedure. Slijedom navedenog predlaže se usvajanje ovog zakonskog prijedloga, a kada je riječ o nacrtu prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o predmetima opće upotrebe, mogu reći da se ovim prijedlogom definiraju zadaće i obaveze nadležnih tijela, te se jasnije definiraju pojmovi u smislu navedenog zakona. Detaljnije se uređuju opći uvjeti koji moraju ispunjavati predmeti opće upotrebe, zatim nadzor nad proizvodnjom i stavljanjem istih na tržište. Nadalje, kako bi se učinkovitije pratila zdravstvena ispravnost predmeta opće uporabe na tržištu u Republici Hrvatskoj, navedenim prijedlogom definira se nadležnost Državnog inspektorata za izradu i provedbu programa monitoringa predmeta opće uporabe. Uređuje se odredba kojom su ovlašteni laboratoriji dužni Državnom inspektoratu kao tijelu za nadzor tržišta uz svaki ispitni izvještaj prema kojem je uzorak neispravan, odnosno nesukladan, izraditi i procjenu rizika tog proizvoda primjenjujući opću komplementarnu tehnologiju za procjenu rizika, te se dorađuju odredbe u vezi ovlasti nadležnih sanitarnih inspektora Državnog inspektorata radi unapređivanja postupanja u poduzimanju upravnih i prekršajnih mjera. Stoga molimo i predlažemo na usvajanje i ovog zakonskog prijedloga. Hvala vam lijepa, ministre. Tko je za oba prijedloga? Konstatiram da smo prihvatili. Slijede 5., 6., 7. i 8. točka dnevnog reda. Sve su u nadležnosti ministra Malenice. Najprije Zakon o javnom bilježništvu, Zakon o zaštiti prijavitelja nepravilnosti, Zakon o pravnim posljedicama osude, kaznenoj evidenciji i rehabilitaciji, te jedan sporazum o uzajamnoj zaštiti klasificiranih podataka sa Ciprom. Ministre, imate riječ. Izvolite. Hvala lijepa poštovani predsjedniče, uvažene kolegice i kolege. Zakonom o izmjenama i dopunama Zakona o javnom bilježništvu pristupilo se izmjenama zbog potrebe uvođenja javnobilježničkih isprava u elektroničkom obliku i sastavljanja takvih isprava na daljinu u skladu s odredbama Zakona o trgovačkim društvima i Zakona o sudskom registru, prema kojima su javni bilježnici utvrđeni kao ovlašteni sastavljači isprava za osnivanje i doregistraciju društva. Time se dakle dodatno digitaliziraju postupci kod javnih bilježnika i značajno olakšava postupak osnivanja i doregistracije trgovačkih društava. Uz to izmjenama se nastoji osigurati dostupnost javnobilježničkih usluga u mjestima u kojima nije utvrđeno sjedište javnog bilježnika kroz određivanje obavljanje uredovnih dana po službenoj dužnosti. Također, ovim zakonom se vrši usklađenje sa Zakonom o općem upravnom postupku i akcijskim planom za liberalizaciju tržišta usluga. Slijedom navedenog, predlažemo Vladi da prihvati ovaj nacrt prijedloga zakona o izmjenama dopunama Zakona o javnom bilježništvu, te isti uputi u daljnju proceduru. Zakonom o zaštiti prijavitelja nepravilnosti ili takozvanim zakonom o zviždačima, Republika Hrvatska je među prvim državama članicama Europske unije koje jedinstvenim pravnim okvirom uredila prava osoba koje prijavljuju nepravilnost, odnosno zviždače. Ovim novim zakonom preciznije se uređuje područje primjene zakona u skladu sa direktivom na području u kojima se utječe na financijske interese Unije i unutarnje tržište i tržišno natjecanje. Uz to dalje se propisuje zaštita zviždača koji prijavljuju nepravilnosti u primjeni nacionalnih propisa ukoliko se takvim kršenjem ugrožava javni interes. U ovom novom zakonu zadržana je struktura kanala za prijavljivanje koje obuhvaća unutarnje prijavljivanje i vanjsko prijavljivanje te javno razotkrivanje. Prijavitelj nepravilnosti će imati pravo na sudsku zaštitu, naknadu štete te zaštitu identiteta i povjerljivosti. Uz to i pravo na zaštitu ostvaruje i osobe koje nepravilnost izravno primjenjuju institucijama, tijelima ili agencijama Europske unije. Slijedom svega navedenog predlažemo Vladi da prihvati ovaj nacrt zakona i uputi ga u daljnju proceduru. Nacrt prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o pravnim posljedicama osude i kaznene evidencije i rehabilitaciji predviđa usklađenje sa međunarodnim zakonodavstvom i direktivom o izmjenama okvirne odluke Vijeća u vezi s razmjenom podataka o državljanima trećih zemalja i u vezi sa Europskim informacijskim sustavom kaznene evidencije te uredbom o uspostavi centraliziranog sustava za utvrđivanje država članica koje imaju podatke o osuđujućim presudama protiv državljana trećih zemalja i osobama bez državljanstva za dopunu Europskog informacijskog sustava kaznene evidencije. Implementacijom ovih propisa uspostavit će se jedan centralizirana baza podataka o identitetu osoba koje su osuđene zbog kaznenog djela u države članice Europske unije, a državljani su trećih zemalja ili osobe bez državljanstva,
Dodatno se uređuje pitanje regulacije ovlaštenika na podatke iz kaznene evidencije. Ono što je jako bitno da se nadležnim tijelima iz područja socijalne politike osigurava pravo na korištenje podataka iz kaznene evidencije u postupcima vezanima uz zaštitu prava i interesa djeteta. Ovim izmjenama osigurat će se kvalitetnija pravosudna suradnja nadležnih tijela EU i povećati zaštita prava i interesa djeteta te poboljšati pravna zaštita u građanskim predmetima iz obiteljskog prava. Slijedom navedenog predlažemo Vladi da prihvati ovaj nacrt prijedloga zakona i uputi ga daljnju proceduru. Tu je i konačni prijedlog zakona o potvrđivanju ugovora između Vlade Republike Hrvatske i Vlade Republike Cipra o razmjeni uzajamnih podataka i uzajamnoj zaštiti klasificiranih podataka. Dakle, ovim zakonom potvrđuje se ugovor između Hrvatske i Cipra, uspostavlja se pravni okvir za osiguranje zaštite klasificiranih podataka koji zajednički nastaju ili se razmjenjuju između ugovornih stranaka. Slijedom navedenog predlažemo Vladi prihvaćanje konačnog prijedloga zakona te upućivanje istog u daljnju proceduru. Hvala. Hvala lijepa ministru. Tko je za ove prijedloge, konstatiram da smo ih usvojili. Slijedi prijedlog na zaključka o prihvaćanju nacrta razvojnog sporazuma za sjever Hrvatske. Molim ministricu Tramišak da nas izvijesti o ovom važnom sporazumu koji je dogovoren sa 5 sjeverozapadnih županija. Izvolite ministrice. Hvala poštovani predsjedniče, članovi Vlade. Prijedlog zaključka vezan je uz potpis razvojnog sporazuma koje sklapaju sektorski nadležna ministarstva, jedinice regionalne samouprave radi kvalitetnije provedbe Zakona o regionalnom razvoju Republike Hrvatske i učinkovitije koordinacije provedbe politika regionalnog razvoja. Postupak izrade pokrenut je na inicijativu 5 županija, kao što ste i naveli, s područja sjevera Hrvatske, Varaždinsku, Međimursku županiju, Krapinsko-zagorska, Bjelovarsko-bilogorska i Koprivičko-križevačka. Svrha razvojnog sporazuma je usuglašavanje prioriteta državne i regionalne razine koje pridonose razvoju područja za koje se isti sklapa. Indikativna lista sadrži oko 38 strateških projekata, čija je okvirna vrijednost 15,2 milijarde kuna. U skladu s navedenim, predlaže se Vladi Republike Hrvatske donošenje ovog prijedloga zaključka. Hvala vam. Hvala vam lijepa. Želim samo napomenuti da je potpisivanje ovog sporazuma dio programa Vlade i naše politike ravnomjernog regionalnog razvoja i zato ćemo dogovoriti prije kraja ove godine i potpisivanje ovog sporazuma sa 5 župana i svih 8 nadležnih ministara koji su predviđeni da budu supotpisnici. Tko je za ovaj sporazum? Konstatiram da smo ga prihvatili. Zahvaljujem. 10. točka dnevnog reda je prijedlog zaključka o davanju ovlasti za potpisivanje sporazuma o prijateljskom rješenju spora između Republike Hrvatske s jedne strane i Colgate McCallum Limited i Gavina Michaela Sussmana s druge strane. Državni tajnik Lucić, izvolite. Hvala vam, predsjedniče. Međuresorno povjerenstvo osnovano odlukom Vlade Republike Hrvatske za postupanje po zahtjevima stranih ulagača vezanim uz sporove koji proizlaze iz međunarodnih ugovora Republike Hrvatske iz područja poticanja i zaštite ulaganja predlaže Vladi donošenje predmetnog zaključka. Zahtjev za mirnim rješenjem spora zaprimljen je u kolovozu 2020. Zahtjevu ulagači ističu da je Republika Hrvatska u programu kuponske privatizacije kako prilikom prijenosa dionica, tako i prilikom naknadnih postupaka zamjene dionica prekršila odredbe ugovora o poticanju i uzajamnoj zaštiti ulaganja sklopljenog između Republike Hrvatske i SAD-a 1996. godine, a koje se odnose na nacionalni tretman, pošteni pravičan tretman, uskraćivanje učinkovite sudske zaštite i izvlaštenje, procjenjujući mogući iznos spora na više od milijardu kuna. Povjerenstvo je nakon provedene analize temeljem pribavljene dokumentacije u svojim raspravama ocijenilo da postoji velika vjerojatnost da bi ulagači u arbitražnom postupku mogli dokazati povredu ugovora te predlaže Vladi sklopiti nagodbu samo u dijelu koji se odnosi na izvlaštenje temeljem sklopljenih, a ne izvršenih u potpunosti ugovora o zamjeni dionica između Hrvatskog fonda za privatizaciju i ulagača za koje je nedvojbeno utvrđeno temeljem dokumentacije CERP-a da je neispunjenjem obveza iz ugovora o nadoknadi dionica ulagačima nanesena šteta. Temeljem sporazuma bi se investitoru isplatio iznos od 297 milijuna kuna, a on bi se zauzvrat odrekao prava na pokretanje bilo kakvih sudskih i arbitražnih postupaka protiv Republike Hrvatske i obvezao da u narednih 5 godina najmanje 100 milijuna kuna od spomenutog iznosa uloži natrag u Republiku Hrvatsku. A ukoliko to ne učini, obvezuje se u daljem roku od jedne godine uložiti taj iznos u projekte povezane uz obnovu područja pogođenih potresom tijekom 2020.
Sporazumom bi se izbjegao arbitražni postupak pred Međunarodnim centrom za rješavanje investicijskih sporova, kao i tužba US International Development Finance Corporation, Razvojne banke SAD-a, pred američkim sudom, a zbog police osiguranja svog ulaganja koju ulagač ima kod nje. Time bi se otklonila obveza od preko 1,250 milijuna kuna, uz dodatne visoke troškove stranih odvjetničkih ureda, svjedoka, vještaka i rada arbitražnog suda, te velika reputacijska šteta za Republiku Hrvatsku. Sporazum preporučuje i podržava Državno odvjetništvo Republike Hrvatske koje sudjeluje u radu povjerenstva. Također, sporazum je podržalo i Veleposlanstvo Sjedinjenih Američkih Država u Zagrebu. Sredstva za isplatu naknade štete investitoru osigurana su u državnom proračunu. Hvala vam. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog odluke o davanju suglasnosti za donošenje rješenja kojim se nalaže organizatoru humanitarne akcije zakladi Nora Šitum iz Zagreba. Uplata neutrošenih financijskih sredstava preostalih na računu za humanitarnu akciju Svi za Milu. Ministre Aladrović, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Zaklada Nora Šitum iz Zagreba provodila je humanitarnu akciju pod nazivom Svi za Milu u razdoblju 29. ožujka do 29. travnja 2019. godine, te prikupljen iznos od 5,6 milijuna kuna. Na dan 2. prosinca 2021. postoji neutrošen iznos od 842.338 kuna i 53 lipe, te se predlaže donošenje predmetne odluke radi uplate neutrošenih financijskih sredstava humanitarne akcije Svi za Milu u korist trenutno odobrene humanitarne akcije pod naziv Pomoć za Kijaru, a u svrhu zaštite života i zdravlja ljudi. Navedeno je sukladno zakonu o humanitarnoj pomoći gdje je propisano da ministarstvo nadležno za socijalnu skrb može uz suglasnost Vlade Republike Hrvatske rješenjem naložiti organizatoru humanitarne akcije da neutrošena sredstva uplati na račun određene odobrene humanitarne akcije ako je to potrebno radi zaštite života i zdravlja ljudi. Sukladno svemu navedenom predlaže se da Vlada usvoji prijedlog navedene odluke. Hvala vam. Hvala vam lijepa, ministre Aladrović. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi još jedna točka u vašoj nadležnosti. Riječ je o prijedlogu odluke o davanju suglasnosti na odluku Upravnog vijeća Agencije za osiguranje radničkih tražbina na odgodi dospijeća duga društvu 3. maj. Brodogradilište DD, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, poštovane kolegice, poštovani kolege. Agencija za osiguranje radničkih tražbina isplatila je radnicima poslodavca 3. maj brodogradilište DD naknade plaće u ukupnom iznosu od 12,5 milijuna kuna. Radi se o potraživanjima za mjesec rujan, listopad i studeni 2018. godine, a koja nisu mogla biti isplaćena od strane poslodavca zbog blokade računa. 2. rujna 2021. godine, društvo 3. maj brodogradilište zatražilo je očitovanje na dopisu u kojem navodi prijedlog namirenja duga koji je predstavljen Vladi Republike Hrvatske te u kojem ističu da bi pokretanje postupka prisilne naplate tražbine vjerovnika prema 3. maj brodogradilište d.d. kao dužniku prouzrokovalo blokadu računa te bi time zaustavilo proces proizvodnje i posljedično bi se stvorili uvjeti za pokretanje predstečajnog ili stečajnog postupka. Imajući u vidu navedeni prijedlog, Upravno vijeće donijelo je odluku kojom se navedenom društvu odobrava odgoda plaćanja preostalog duga u iznosu od 10 milijuna 633 tisuće kuna uvećanom za zakonske zatezne kamate do 31. siječnja 2026. godine. Budući da statutom agencije propisano je da Upravno vijeće u suglasnost Vlade Republike Hrvatske, odnosno tijela koje ono odredi, odlučuje o stjecanju, otuđenju ili opterećenju imovine, odnosno sklapanju pravnih poslova čija vrijednost prelazi iznos od 1 milijun kuna, predlaže se Vladi Republike Hrvatske donošenje predmetne odluke. Hvala. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog odluke o izmjeni odluke isplati materijalnih prava i drugih naknada državnim službenicima za poslenima na poslovima protuminskog djelovanja. Ministre Božinović, izvolite. Hvala lijepa. Vlada Republike Hrvatske i Sindikat državnih i lokalnih službenika i namještenika zaključili su 20. prosinca 2017. godine kolektivni ugovor za javne službenike i namještenike Hrvatskog centra za razminiranje. A 20. prosinca Vlada je donijela 2018. Vlada je donijela odluku o isplati materijalnih prava i drugih naknada državnim službenicima zaposlenim na poslovima protuminskog djelovanja s ciljem nastavka isplate materijalnih prava i drugih naknada ugovorenih naprijed navedenim kolektivnim
ugovorom preuzetim zaposlenicima Hrvatskog centra za razminiranje koji od 1.1.2019. u Ministarstvu unutarnjih poslova obavljaju poslove protuminskog djelovanja u visini na način koji su ugovoreni tim kolektivnim ugovorom do roka njegovog važenja. S obzirom da rok istječe 20. prosinca 2021. godine, predlažemo da Vlada donese odluku o izmjeni odluke o isplati materijalnih prava i drugih naknada državnim službenicima zaposlenim na poslovima protuminskog djelovanja do stupanja na snagu zakona kojim će se urediti plaće državnih službenika. Hvala vam lijepa, ministre Božinović, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi 14. točka, prijedlog odluke o odobrenju državne potpore društvu Jadrolinija, nastavno na mjeru 3.12, potpora u obliku potpore za nepokrivene fiksne troškove, privremenog okvira Europske komisije kojim se državama članicama omogućuje dodatna pomoć gospodarstvu zbog pandemije. Ministre Butković, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Pandemija koronavirusa imala je i još uvijek ima razorni učinak na globalni i domaći pomorski sektor koji se suočava s jednom od najgorih kriza ikad. Društvo Jadrolinije u tom pogledu nije iznimka. Kao pomorski prijevoznik u vlasništvu države ima stratešku ulogu u hrvatskoj prometnoj infrastrukturi, što se pokazalo posebno ključnim u ovom kriznom razdoblju. Doprinos društva Jadrolinije u održavanju prometne povezanosti bio je presudan za gospodarstvo i za sve građane Republike Hrvatske. Ovom se odlukom, nastavno na privremeni okvir Europske komisije, kojim se državama članicama omogućuje da iskoriste punu fleksibilnost predviđenu pravilima o državnim potporama radi pomoći gospodarstvu zbog pandemije COVID-19 bolesti, utvrđuje provedba mjere državne potpore od strane Republike Hrvatske u obliku potpore za nepokrivene fiksne troškove društva Jadrolinije. Provedba predložene mjere omogućit će očuvanje kontinuiteta gospodarske aktivnosti društva Jadrolinija tijekom i nakon pandemije, te društvu pružiti dovoljnu likvidnost. Slijedom navedenog, predlažemo Vladi Republike Hrvatske da donese ovu odluku. Hvala vam lijepa, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Sljedeća točka je prijedlog odluke o davanju suglasnosti društvu Hrvatske ceste za kreditno zaduženje kod Privredne banke radi financiranja obrtnih sredstava te davanje državnog jamstva za isto kreditno zaduženje. Ministre Butković, izvolite. Hvala lijepo. Predmetnim odlukama daje se suglasnost društvu Hrvatske ceste d.o.o. za kreditno zaduženje u iznosu do 8 milijuna 863 tisuće eura u kunskoj protuvrijednosti uz uvećanje za kamate, naknade i troškove radi financiranja obrtnih sredstava kod Privredne banke Zagreb, d.d. Zagreb, u 100% državno jamstvo. Sredstva iz ove kreditne linije koristit će se za podmirivanje obveze nastalim na svim aktivnim velikim infrastrukturnim projektima koje provode Hrvatske ceste. Slijedom navedeno, predlažemo Vlade da donese predmetne odluke. Hvala vam lijepa, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Sljedeća točka je prijedlog odluke o provedbi rezolucije zajedničkog odbora za sukcesiju diplomatske i konzularne imovine od 14. rujna 2021. Državni tajnik Lucić, izvolite. Hvala vam, predsjedniče. Zajednički odbor za sukcesiju se sastao u rujnu ove godine u Sarajevu i usvojio rezoluciju s porazumom država slijednica. Donošenjem predmetne rezolucije napravljen je daljnji napredak u postupku raspodjele diplomatske i konzularne imovine. Slijedom navedenog, predlaže se Vladi donošenje odluke kojom se prihvaća informacije sadržane u rezoluciji, te se u cilju provedbe aktivnosti dogovorenih rezolucijom zadužuju Ministarstvo vanjskih i europskih poslova i predstavnici Republike Hrvatske u zajedničkom odboru. Hvala vam. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Sljedeća točka je prijedlog uredbe o dopuni uredbe o nazivima radnih mjesta i koeficijentima složenosti poslova u javnim službama. Ministre Aladrović, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, poštovane kolegice, poštovani kolege. Ovom dopunom uredbe predlaže se propisati naziv radnog mjesta i koeficijent složenosti poslova za ravnatelje Centra za profesionalnu rehabilitaciju. Radno mjesto ravnatelja centra ne može se podvesti pod jedinstvene nazive radnih mjesta koji su propisani važećom uredbom o visinama, o nazivima radnih mjesta i koeficijentima složenosti poslova u javnim službama, pa iz tog razloga potrebno utvrditi posebni naziv za ovo položajno radno mjesto s pripadajućim koeficijentom složenosti poslova. Visina predloženog koeficijenta 3,201 u skladu je s drugim položajnim radnim mjestima iz uredbe. Sredstva za provedbu ove odluke osigurana su u državnom proračunu, te sukladno tome predlaže se Vladi Republike Hrvatske prihvaćanje navedene dopune uredbe. Hvala. Hvala vam lijepa, ministre Aladrović, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili.
Slijedi i mišljenje Hrvatskom saboru na prijedlog zaključka o raspravi o COVID putovnicama. Ministre Božinović, izvolite. Hvala lijepa. Vezano uz predmetni prijedlog Kluba zastupnika Mosta, bitno je reći da su sve odluke koje je donio Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske utemeljene na Zakon o sustavu civilne zaštite i Zakon o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, te se radi transparentnosti objavljuju u Narodnim novinama. Podsjećam da Ustavni sud u svom rješenju od 14. rujna 2020. ne dovodi u pitanje ovlasti Stožera civilne zaštite za donošenje odluka, te s obzirom da je Hrvatski sabor donošenjem prethodno navedenih zakona, a zakon o dopuni Zakona o sustavu civilne zaštite je donesen dvotrećinskom većinom, već izrazio stajalište o načinu i tijelu ovlaštenom za donošenje mjera za sprječavanje širenja bolesti COVID-19, predlažemo da se prijedlog Kluba zastupnika Mosta o donošenju predmetnog zaključka ne prihvati. Hvala. Hvala lijepa. Ministre Božinović, tko je za? Zadnja točka, drugo periodično izvješće o primjeni Međunarodnog pakta o gospodarskim, socijalnim i kulturnim pravima. Ministre Aladrović, izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče, poštovane kolegice, poštovani kolege. Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike pripremilo je prijedlog zaključka o prihvaćanju drugog periodičkog izvješća o primjeni Međunarodnog pakta o gospodarskim, socijalnim i kulturnim pravima za razdoblje do 2020. godine. U tekstu su inkorporirani odgovori na zaključne komentare i preporuke koje je Odbor za gospodarska, socijalna i kulturna prava dao povodom podnošenja inicijalnog izvješća. Sukladno svemu navedenom, predlaže se Vladi Republike Hrvatske prihvaćenje navedenog zaključka. Hvala. Hvala lijepa. Ministre, tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. S ovim zaključujem otvoreni dio sjednice Vlade. Hvala vam lijepa.